Pozdrav svima, ja sam Daniel. Ako uzmete horoskop u ruke, postoji velika šansa da ćete ispasti jarac. A da vam se to ne dogodi, ovo je pravi trenutak za jedno raskrinkavanje. Astrologija. Ne postoji teoretska šansa objasniti sve aspekte astrologije u ovo malo vremena što imamo. Zato idemo oprezno. Prvo, definicija. Ili možda što je bolje, opis. Astrologija je utemeljena na pretpostavci da nebeska tijela, planete, zvijezde ili prirodni sateliti imaju utjecaj na ljudski život kod rođenja i kasnije kroz taj isti život. Evo, mislim da je to prilično dobar opis. Ali svejedno nam ne odgovara na jako važno pitanje, a to je kako astrologija radi. Stvarno ne znam. A sada ćete vidjeti zašto je to tako. Da bi nekome mogli reći kakav će imati život ili kakav je taj isti život u određenom trenutku, morate znati ove stvari. Zodijak, koji je zamišljeni pojas na nebu, u kojem se nalazi 12 zodijačkih znakova. Astrološke kuće, koji su dio zodijaka, ima ih isto 12 i govore o našim karakteristikama. I horoskop, koji je karta, koja sve zaključuje na osnovu položaja nebeskih tijela, znakova i kuća. Ne izgleda tako teško, jel da? Ali to je samo početak. Tu su još i deklinacija, analiza, sinteza, vladavina planeta, aspekti, prijelazi i još more pojmova na koje osoba mora misliti ako se kani baviti astrologijom. No tu glavobolja astrologa samo počinje, jer tu su još i brojne astrološke kuće koje se mogu izabrati. Psihološka, natalna, mundana, horarna, ezoterijska, medijska i tako dalje. I svaka od njih nudi svoj način razmišljanja. Ako ste zbunjeni svime ovim što je rečeno, nemojte vrijeđati svoju inteligenciju. To je uobičajena reakcija na kaos i besmisao. Zato ćemo pokušati tu besmislenost oslikati na sljedeći način. U mom vrtu iza kuće raste jedno stablo sa jabukama. Jednoga dana ugledam ja jednu jabuku koju poželim ubrati. Međutim, ta jabuka nema ni boju, ni okus, ni miris. Ali u trenutku kada je ja uberem, događa se nevjerojatna stvar. Ta ista jabuka postane crvena, miriši kao ljiljan i ima okus po čokoladi. Kako je to moguće? Pa moguće je ako pogledamo koje su se sve okolnosti dogodile i utjecale na tu jabuku da dobije spomenute karakteristike. Dakle, jabuku sam ubrao navečer, u 19 sati 31 minutu i 18 sekundi, baš u trenutku kada je susjed došao sa posla u svom novom autu koji je, pogađate, bio crvene boje. Nadalje, to jutro sam išao po neko cvijeće u obližnju cvjećarnicu. Htio sam kupiti ruže, ali su mi za oko zapeli neki ljiljani, koje sam onda donio doma. Moram spomenuti da je bilo točno 8 sati, 11 minuta i 56 sekundi. I na posljedku, 2 dana, 8 sati i 32 minute i 2 sekunde prije mog 7. rođendana sam kao mali prvi puta probao čokoladu. Sve ovo spomenuto je imalo veliki utjecaj na buduće karakteristike ubrane jabuke. Ako nekome sve ovo nema smisla, još je uvijek zadržao zdrav razum. Neki će reći da sam glup jer uspoređujem ljude sa jabukama, a skroz je jasno da jabuke nisu ljudi. No, s obzirom da je ova slika pojašnjavala besmisao astrologije, a ne izjednačavala ljudska bića i voće, ovaj prigovor je zanemariv. Dobro. Nakon što smo to razjasnili, kratko ćemo nabrojati još neke nelogičnosti. Prvo, u velikim katastrofama gdje je poginuo veliki broj ljudi, a još veći pretrpio fizičke, mentalne, emocionalne, materijalne i druge posljedice, nije logično vjerovati da su svi rođeni točno u isto vrijeme i da je svima predviđena velika katastrofa u točno određenom dijelu njihova života. Drugo, čak i da je to istina i da su u jednoj ludoj kombinaciji svi rođeni u istom trenutku, kako objasniti ponekad ogromne različitosti kod blizanaca na koje bi po nekoj logici nebeska tijela trebala imati identičan utjecaj. Treće,
Zašto bi zvijezde i planete imale ključan utjecaj kod našega rođenja, a ne kod začeća kada stvarno počinje život? Četvrto. Postoje 4 sile koje postoje u svemiru. Jaka i slaba koje djeluju na subatomskoj razini, te gravitacijska i elektromagnetska. Bez ulaženja u detalje, zapitajmo se koja od tih sila i na koji način oblikuje ljudsko ponašanje kod rođenja. Ne postoji niti jedan dokaz da primjerice planet Mars ima takav utjecaj na osobu da ona postane odlučna, motivirana, disciplinirana ili stabilna. Peto. Da bi astrolog pravilno protumačio utjecaj nebeskih tijela na osobu, mora učiniti to uzevši u obzir 30 do 40 vrlo važnih faktora i 60 do 70 onih manje važnih. Kao rezultat, imamo skoro beskrajne mogućnosti što se sve može dogoditi. I s obzirom da ne postoji način kako je moguće objektivno protumačiti sve te varijable, svako tumačenje postaje subjektivno ili jednostavnije rečeno po potrebi. Ako netko, nakon ovih izrečenih argumenata protiv očitog besmisla, još uvijek misli da ima u astrologiji ono nešto, taj je potpuno u pravu. Naime, ponekad se može dogoditi da astrolozi počinju pogađati nevjerojatne stvari, da znaju detalje iz naših života, detalje za koje nemaju niti teoretske šanse znati. Ali to je moguće ne zato što imaju sreće i stalno, slučajno pogađaju, nego zato jer postoji jedna duhovna stvarnost koja je na njihovoj strani. Vidite, mi smo svi na neki način bojno polje na kojemu se bore Bog koji nas želi dovesti k sebi i đavo koji nas želi uništiti. Vidite, jedan dobar dio astrologa, neki govori o 50%, u svojim tumačenjima koriste savjete duhova vodiča koji su tu da pomognu svim ljudima. I tu se nameće pitanje, ko su oni, ti duhovi vodiči? To je jednostavno odgovoriti. To su demoni. Sigurno će biti neki koji će preokrenuti očima na ovako pojednostavljeni odgovor, ali razmislimo malo. Vidjeli smo prije kako je astrologija sama u sebi besmislena, a naš Bog nije Bog besmisla, ali zato đavao jest suvereni vladar besmisla. A osim toga, puno važnija stvar je izričita zabrana bavljenja astrologijom koju imamo u Bibliji na više mjesta. Levitski zakonik, ponovljeni zakon, druga knjiga o kraljevima, Jeremija, Ezekijel, Amos i tako dalje. Dakle, ako imamo nešto što je Bog izričito zabranio, međutim nam se to nudi kao nešto dobro i korisno, što nas to ne podsjeća na prvu stranicu Svetoga pisma i đavlovu lukavost kojom je prevario ljude. Ono što je napravio prvim ljudima čini i sada na mnogim područjima, a podvala astrologije to itekako potvrđuje. I na kraju jedan citat iz Matejevog evanđelja. A o onom danu i času nitko ne zna, pa ni anđeli nebeski, ni sin, nego samo Otac.